Pa evo, prije svega bi pozdravio i zahvalio na ovim lijepim riječima ravnateljici Petrani Brečić, koja znači u ovoj jako dugoj povijesti klinike za psihijatriju Vrapče, znači 142 godine, moram isto tako istaknuti, je prva ravnateljica u povijesti ove ustanove, što isto tako mislim da su dobri trendovi u gradu Zagrebu i u Hrvatskoj. Isto tako, to je druga najveća zdravstvena ustanova u gradu Zagrebu, a na čelu prve zdravstvene ustanova, najveće, Sveti Duh, isto tako imamo sada ravnateljicu. Tako da to su neki trendovi koji bi, evo, s kojima sam jako zadovoljan. Isto tako, ono što moram reći da je ova zgrada skoro postala ukleta, jer ne samo da u 142 godine jedina nije išla u rekonstrukciju od svih ovih drugih objekata, nikad, do prije 4 godine, a onda prije 4 godine kada je išla u rekonstrukciju, ta rekonstrukcija je stala. Stala je na način da skoro 2 godine su radovi koji su trebali trajati 8 mjeseci se odvijali. Tadašnja tvrtka izvođač radova je odradila jako mali dio tih radova i na kraju je i propala. I tako su i bili zaustavljeni ovi radovi. E sad, da se to ne bi dogodilo, nakon 4 godine pauze, konačno ti radovi idu dalje. Nismo htjeli dozvoliti da ono što se započelo na kraju zapravo ode u zaborav i da postane jedna ruševina, nego smo našli nekako novac u proračunu grada Zagreba da se ovi radovi nastave i uvjeren sam da će to biti gotovo do kraja ove godine.